ali još više pokajmo se kako bismo bili dostojni za ovaj trenutak koji nas sve čeka, jer smrt je nešto čemu nije nas smrti umaknuti neće. Pokajmo se i molimo oproštenje. Ispovjedam se. Da se riječi vrlo mnogo, riječi djelom i procesom, moj vijek, moj vijek, moj veliki vijek. Zato molim blaženu Mariju Vazadjevcu, sve anđele i svete i vas braćo, da se molite za mene Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Riječ Gospodnja. Hvala.
pošalji svjetlo svoju i vjernost, nek me vode, nek me dovedu na tvoju svetu moru, u duša gore tvoje. Nego bogatašu u kraljevstvo Božje.
oni se još većma snebivaju, te će jedan drugome. Pa tko se onda može spasiti? Isus upravo njih pogled i reče: ljudima je nemoguće, ali ne Bogu, ta Bogu je sve moguće. Riječ Gospodnja. Franjevačku zajednicu, postao član provincije Svetog
jer on ima živio u svakom svom pogledu, to svjedoči njegov životopis, i osobito je ja bih rekao da to svjedoče i ove njegove pokojne godine, pa i ovi posljednje vrijeme, kojima je premda za nas ljude malo izgubljen, zapravo bio izgubljen u toj ljubavi prema svome gospodinu koji ga je spremno dočekao i koji ga je gospodin, kako rekao, na početku našao pripravi. Dakle, evo, to je jedan od razloga što sam smatrao da je potrebno izabrati današnju vezu sa blaženom Marijom protetom Isusa Petković i pokojnom Tamarom, koji je ponavljam bio član biskupijske komisije u procesu za njezinu beatifikaciju. Drugi razlog što sam izabrao baš današnja čitanja koja su čitanja od blagdana blažene Marije propetkog Isusa Petković je to da se u svakom od ovih čitanja koja smo pročitali može prepoznati život na Marija. Dakle, može se pročitati u ulomku iz poslanice svetoga Pavla apostola Kološanima, njega koji je, kako to svjedoči i to da je bio drag, uvijek čiđen redovnik ovdje u Dubrovniku, a im to je postigao zato što je imao milosrdno srce, što je bio dobrosti, ponizan, blag, strpljiv, što je bio onaj koji je podnosio druge praštajući i povrh svega imao ljubav. I ta ljubav je ono što ga je nosilo, ali što je svaki put ponovno nastojao savršiti kao redovnik molitvom, psalmima, hvalospjevima, pjesmama duhovnim, pjevajući osrta hvalu Bogu. No još više od ovog, čini mi se da fra Marija opisuje ovaj evanđelski ulomak iz Evanđelja po Marku, ulomak koji u svim detaljima ocrtava blaženu Mariju propetog Isusa Petković, osim u ovom posljednjem detalju, u onom trenutku kad je ovom mladiću iz Evanđelja bilo ponuđeno da napusti sve i slijedi Isusa i ljubavi, onda je ona rekla, evo me, isto to je učinio i pokojni fra Mario. E sad može se postaviti pitanje, pa na koji je to način fra Mario bio bogat mladić? Uzmemo njegov životopis. Ako vidimo sve što je intelektualnom smislu bio. Bio je profesor, predavao je recimo povijest filozofije, psihologiju, logiku, estetiku, socijalni nauk crkve, što pokazuje da je bio jedan doista svestan čovjek i to je ono bogatstvo koje on imao, možda nije imao materijalnu smislu, a očito nije imao jer je već kao dječak nakon smrti majke morao iz Butera doći ovdje u Dubrovnik i ovdje nastaviti školovanje, boraveći kod očeve sestre, da nije bio materijalni smislu bogat, ali je bio bogat u intelektualnom smislu, bio je bogat u duhovnom smislu. I sve je to stavio na raspolaganje gospodinu, sljedeći gospodina potpuno. I treći razlog, zbog koje smatram da je potrebno povezati današnju blaženicu sa našim pokojnim fra Marijom, je činjenica da je svoje sposobnosti, ono što je imao, znao na pravi način staviti ne samo u svoj osobni korist ili u
korist malog broja ljudi, nego u korist crkve. Nedavno smo, evo nalazimo se u godini posvećenog života, na susretu provincijala i provincijala različitih redovničkih zajednica u Hrvatskoj, viših poglavara redovničkih zajednica u Hrvatskoj sa biskupima Hrvatske biskupske konferencije imali jedno predavanje kojim se je ostalo govorilo o tom na koji način redovništvo može na pravi način uključiti u život partikularne crkve. I bilo je tu dosta ideja, neke stvari su ostale za napravice, ali ako se pogleda život blažene Marije Prokletog Isusa, koja je ono što je napravila, kao što su ostalo napravili u svom vremenu i osnivači drugih zajednica, pa možemo govoriti ovdje o Dančama, možemo govoriti o sestrama Milosrdnicama, o sestrama Pranjevkama, drugih usmjerenja. Dakle, svugdje se nije gledalo sebe, nego se on karizma na itar želilo uklopiti u život crkve. Međutim, ono što je kod pra Marija primjetno u njegovom životu je to da je on svoj redovnički život, makar on nije na početku karizme kao što su ovi drugi koje spominjamo, kao što je blaženica, blažena Marija Petković, kao što je Sveti Franjo, nije na početku, nego je tu karizmu sa svim svojim sposobnostima umi određeni prostor i vrijeme koje je preživio, a to je ovo vrijeme koje je za nama, prostor je bio najduže Dubrovačka biskupija, Dubrovnik, gdje je živio od 1969. do 1991. pa opet od 1997. pa do 2006. i na kraju kao vjerovljenik od 2012. Ali ono što je zamjetljivo jest da je živeći ovdje kao redovnik živio potpuno prožimajući svoju redovničku zajednicu, svoju redovničku karizmu sa potrebama ove partikularne crkve. Samo ću nabrojiti, kasnije će vjerojatno biti govora o svemu što je on čini, ja ću samo nabrojiti ono što mi se čini da je na osobit način povezivalo njega, proživilo njega, njegovo djelovanje s ovom partikularnom crkvom. I pokazalo, evo, na koji način se danas može redovništvo, makar je to jedan osobit način sjećanja Gospodina, može uklopiti u jednu partikularnu crkvu kao što je jedna biskupija, ovdje poput Dubrovačke biskupije, ali vidim da se isto što se tiče Fra Marija može primijeniti i na Kotorsku biskupiju koja je također jedno vrijeme djelovala. Evo tako imamo Dubrovačku biskupiju, bio profesor na humanističkoj školi Ruđera Boškovića za odgoj klera u Dubrovniku. Bio je katehijeta srednjoškolaca i studenata, koje sam spomenuo što je sve predavao. Bio je član prezbiterijalnog vijeća u Dubrovniku. Bio je bolnički kapelan u Dubrovniku. Bio je direktor papinskih i misijskih dijela u Dubrovačkoj biskupiji. Bio je pomoćni suda crkvenog interdijecezanskog suda prvog stupnja u brakorazvodnim parnicama. Bio je duhovni asistent časnih sestara u Dubrovniku i, kao što sam već spomenuo, bio je član biskupijske komisije u procesu za beatifikaciju službenice Božje časne sestre Marije Prokletog Petković, danas blažene Marije Prokletog Isusa Petkovića. Evo, on doista nije živio
u nekakvom paralelnom svijetu, nego se uklopio u život ove mjesne, partikularne crkve, u njezine potrebe i svoje sposobnosti koje je darovao obilati svojoj redovničkoj zajednici, ne samo na području svoje provincije, nego i na razini kako regije, iako danas nije moderno govoriti o regijama, tako i na razini cijelog reda. I evo, nekom danas tako bude poticaj svima u ovoj godini redovničkog života, godini u kojoj se sjećamo prošlosti, a dio te prošlosti ovdje na našem području i fra Mariju, s nadom gledamo budućnost, jer kad imamo takve ljude, onda doista s nadom možemo gledati budućnost, ali kako bismo sa strašću živjeli vlastno u sadašnjosti. Ja na kraju ovog promišljanja tek mogu zahvaliti pokojnom fra Mariju za sve što je činio na području Dubrovačke biskupije, izraziti žaljenje što ga nisam mogao upoznati u tom njegovom razdoblju, ali istovremeno da mogu čestitati provinciji Svetog Jeronima koja je imala takvog člana, moleći Gospodina da blagoslovi sadašnjost i budućnost te provincije kako bi ovakvih članova ovdje bilo sve više, kako bi ponovno isti onaj duh zaljubljenosti koji je prožimao fra Marija mogao prožimati i njih, ali kako bi onda prispodobljujući se samom Isusu Kristu u duhu istom u kojem je on živio tu svoju zaljubljenost mogli darovati ovdje gdje Gospodin šalje, a između ostalih područja koji Gospodin šalje, ja se nadam na to neće zaboraviti, da će to naučiti iz ovog primjera, je također i područje ove naše Dubrovačke biskupije. Thank you.
Gospodu, zahvaljujemo za život pokojnika Marija. Usliši ove naše molitve i pomozi nam da te imi, stavljajući sve što imamo tebi na raspolaganje, možemo potpuno slijediti i s tobom živjeti, koji živiš i kraljuješ u vijeku vijeka. Amen. Gospodinu našem,